Ispričat ću ti jednu priču. Poslušaj. Cetina, najljepša priča iz prirode. Glavne uloge preuzeli su zvukovi snimljeni u najmlađem hrvatskom parku prirode. Dinara je postala glavni protagonist naše kampanje podizanja svijesti o brendu. Ali ne i naš saveznik tijekom produkcije. Ako niste znali, Dinara je zelena samo par tjedana. Vojska je koristi kao poligon za vježbe. A tu je još i kiša. U samo jednom danu, osim spota, snimili smo i video sadržaj za TikTok kanal, kao i autentične zvukove prirode. Sve su pratili influenceri i stvarno su se potrudili. Ako vas zanima kako smo postavili ovu liniju, pogledajte video. A odlučili smo umiriti TikTok i prikazati posve suprotno od onog što ljudi očekuju. I korisnicima se to svidjelo. Otišli smo i korak dalje. Pomoću biofeedback tehnologije impulse biljaka pretvorili smo u jedinstvene melodije i njima ispunili feedove. Kreirali smo dnevnik zahvalnosti u suradnji sa psihologinjom Jelenom Čubelić. Korisnici su dnevnik mogli usvojiti online, ali i pronaći u prirodi, u pravoj prirodi, offline. Možeš li prepoznati ove zvukove iz prirode? Kiša. Zadnje sekunde ovog videa sačuvali smo za vas. Opustite se.